Dobar dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u emisiju Studentski objektiv. Moje ime je Monika Ivanković, a danas je s nama Ivan Tađ, student pete godine informacijskih znanosti engleskog jezika, dobitnik dekanove nagrade i nagrade Ministarstva obrazovanja te suvlasnik portala Bytebox. Dobar dan, Ivane, kako ste? Dobar dan, hvala na pozivu u emisiju. E, kako na vas i na vaše studentske i poslovne obveze utječe ova situacija s koronavirusom? Pa 2020. godina je poprilično bila izazovna kako za nas sve studente, tako i za nas u ovom poslu kojim se bavimo. Što se tiče studentskih obaveza i svih stvari koje radimo na fakultetu, normalno tu je obrazovanje primilo poprilično snažan udarac, ali vidim i vjerujem i znam da se fakultet drži i bori najbolje što može da nam osigura kvalitetnu nastavu. Što se tiče našeg posla, E, tu je malo drukčija priča jer s obzirom na to da većinu stvari za ovaj posao možemo raditi od kuće, ovaj, nama je se zapravo po, poslovanje poboljšalo, odnosno imali smo više vremena da vršimo svoje poslovanje i u svakom slučaju e, smo podigli svoje brojke baš radi toga. Prošle godine, ste izabrani za najboljeg studenta u Federaciji Bosne i Hercegovine. Kakav je osjećaj i koliko ste truda uložili da bi došli do tog postignuća? A to je bila poprilično velika nagrada za mene. Ja sam izabran za najboljeg studenta našeg fakulteta, filozofskog fakulteta. I ovaj, ne, ne mogu reći ni približne brojke koliko je truda, rada, suza, krvi, proliveno za to, ali, ali, definitivno je osjećaj fantastičan. Drago, mi je, drago je bilo kome vidjeti da se njegov rad odnosno cijeni, da se njegov rad trud jednostavno vide, da se to isplevilo na površinu i meni su dali vjetar u leđa da za neke iduće projekte, nove izazove, jednostavno da, da, da mogu dati još više od sebe, kako na fakultetu, tako i na poslu koji gradi. Student ste informacijski znanosti engleskog jezika. Što više preferirate od to dvoje? Pa, to je... maltene ne nemoguće reći jer ovaj, ne, Oba, oba smjera koja sam izabrao na filozofskom fakultetu u u Mostaru su mi omogućili i olakšali posao kojeg radim, a uz to kao sami smjerovi mi se sviđaju, oba mi se smjera sviđaju, pa reći slobodno jednako, jer, jer benefite od svega što sam naučio na oba smjera jednostavno vidim i u svom privatnom i u poslovnom životu i jednostavno olakšali su mi i rad i život i posao i sve i ne mogu tu izabrati. Demonstrator ste na engleskom jeziku. Vidite li su budućnost na filozofskom fakultetu ili mislite da vaša budućnost ipak vodi negdje drugo? Unatoč unato svemu što ja radim pored fakulteta, ovaj, definitivno mi se poziv nastavnika i istraživača u jezičnom području sviđa. Ne mogu reći da se tu išta manje sviđa i rad na informacijskim znanostima. To je definitivno, ja, ja vidim svoju budućnost na fakulte, filozofskom fakultetu. Tu bi volio i raditi i predavati i, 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 i baviti se istraživačkim radovima. Jednostavno, nešto je u što se kad, kad se jednom uđe, teško je se izvući. Ne samo zato što je, ne znam, što s, s tim čovjek može porasti u očima drugi na stranu to, nego zato što je jednostavno taj rad ispunjujući. Pored svih ovih ostalih postignuća, vodite uspješan portal YouTube kanal Bytebox kojeg prate ljudi iz cijele regije. Kako je sve počelo? Pa da budem iskren, na drugoj godini fakulteta, na filozofskom fakultetu, sam ovaj, imao nešto viška slobodnog vremena, pratio sam njihov kanal i portal tada. Nisam znači ništa bio uključen, su već krenuli s tim radom. Meni se taj posao sviđao i rekao kako bolje da iskoristim svoje slobodno vrijeme nego da se pokušam uključiti u to. Ovaj, od tada je bilo nekoliko promjena i u samom Byteboxu kao portalu, YouTube kanalu, društvenim mrežama i slično. I kada, smo, kada sam krenuo raditi, malo sam se, ajmo reći, više posvetio tome i jednostavno sam uz pomoć svojih kolega, naravno, podigli smo skupa portal na to mjesto gdje je. Mi smo treći najveći tech, regionalni teh portal I, i najbrže rastući portal, najbrže rastući YouTube kanal. Ovaj, i kažem, nisam imao na početku nikakve načine, ni poznanstva, ni veze, nis, nisam znao te ljude. Jednostavno se javio, je, trebalo vam još netko da piše i da snima i da ne zna, da se bavi time. I, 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 i nakon nekog vremena to mi je preraslo u ljubav i jednostavno to sada volim raditi. Koliko vremena dnevno izdvajate na Bytebox, koliko vas radi i jeste li uspjeli sklopiti sponsorca s nekim firmama koje se bave tehnologijom? Trenutno radim otprilike na fakultetu provedem kako online, kako uživo, nekih, ne znam, 4-5 sati dnevno, radnim danima, a svo ostalo vrijeme koje ne posvetim privatnom životu, posvetim Whiteboxu. E, možete li ponoviti samo što novo i dalje pitanje? E, koliko vas radi? Jeste uspjeli sklop sponsor sa s nekim firmama e, Trenutno smo trojica. E, sva trojica smo na portalu, a dvojica smo na e, YouTube kanalu. Ja, kolega nedžmin Šabić i kolega Josip Zeljko, koji je ujedno i osnivač ovaj što se tiče poznanstava suradnje bilo kakve pomoći surađujemo sa Huaweiom, Samsungom, distributerima za Xiaomi, Oppo, Realme i sa našim operaterom HT Vaš posljednji video je za jedan dan skupi 11.000 pregleda. Koliko vam traje proces snimanja i montiranja videa? Pa, snimanje i montiranje videa je samo opet dijelić svega toga. Prva stvar dolazi od ideje jer mnogo puta mi nemamo neki proizvod ili uređaj koji bi recenzirali za publiku, nego jednostavno moramo biti kreativni. Pa tu prvo ide smišljanje, pisanje skripte, nakon što se skripta napiše idu neke revizije, snimanje, montaža, objava, dijeljena na društvenim mrežama. Otprilike, sustav je ovakav, vide i traju od 7 do 15 minuta. Za svaku minutu, otprilike, sat i pol do dva posla. Što znači da nekada i po 20-30 sati treba za jedan vid od 15 minuta. Ovaj, Možda se čini ekscesivno ovako na prvu, ali kada guramo kvalitetu i neki naš, ajmo reći, bajtboksov šarm, to je zaista potrebno. A, kako su planove za budućnost bajtboksa? Pa, isto kao i moji planovi za fakultet, odnosno sve počiva na nadi, radu i trudu. Ovaj, za sada rastemo, kažem, najbrže rastući i kanal i portal smo. E, definitivno zaposliti još e, više ljudi, da, da nam, nama olakša posao i da jednostavno se možemo širiti, jer s više posla jednostavno treba nam više ruku nakon što bi zaposlili više ljudi, definitivno bi češće objavljivali sadržaj, taj portal bi transformirali u nešto malo širi, odnosno da pokriva malo širi spektar tema, ali definitivno bi se zadržali samo na tehnologiji, jer to je nešto što volimo oko čega smo strastveni, a smatram ako, smo, ako nismo strastveni da ne možemo jednostavno to ni raditi. A ovaj, onda u budućnosti, tko zna, može nam to prerasti u primarni posao i jednostavno da od toga živimo, a, a zadovoljstvo je definitivno, makar je koliko god težak rad bio, živjeti od onoga što voliš. Pošto ste uspješni na fakultetu i tu uspješan portal i YouTube kanal, koliko stvarnog slobodnog vremena imate? Pa, <laughs> Pa reći vrlo malo. Sve ostalo vrijeme koje ne provodim ni na portalu, kanalu ili na fakultetu i fakultetskim obvezama, posvetim svojoj završnici, obitelji, prijateljima. Nema ga puno, ali već su se svi navikli ta, na taj neki radni tempo i da se mi na sva trojica ne možemo jednostavno isključiti iz toga jer kad jedna stvar je kad ste odgovorni za posao koji vodite normalno da želite uspjeti a onda vas povuče da više radite da budete revniji jednostavno naporniji ljudima odnosno da im više iskačete i paštete dragi ivane hvala vam što ste sudjelovali u našoj emisiji nadam se da ćete u budućnosti još više imati uspjeha kako poslovnih tako i privatnih poštovani gledatelji hvala vam što ste pratili našu emisiju i to bi bilo sve za danas i doviđenja